ogroman pritisak koji se vrši na mene i mislim da je sada nakon 2 godine pritiska vrijeme da ja počnem pričati svoju priču, da ukažem na prave kriminalce u zdravstvenom sustavu i da jednog po jednog razotkrijem. Ovo je samo početak. Ovo je prva konferencija u nizu konferencija koje će biti i svaka će obrađivati jednu temu. Današnja tema su liste čekanja. Svi znamo što je problem u listama čekanja. Svi znamo da se on nikako ne rješavaju. Godinama se vuku, godinama su liste čekanja neprepoznatljive, godinama liste čekanja ne znamo zapravo koliko je pravo vrijeme čekanja na neki pregled ili zahvat. Međutim, sve ima svoj uzrok. I uzrok ovih liste čekanja i problema s listama čekanja nije tamo gdje mislite da je. Uzrok je negdje drugdje. Uzrok je u 2011. i 2012. godine. 2011. softver za liste čekanja je počeo raditi Ericsson Nikola Tesla. Međutim, dolaskom Siniše Varge za direktora HZZO-a, on je taj posao oteo Ericsson Nikoli Tesli i dao na netransparentan način, nitko ne zna kako, tvrtci IN2 i njihovom glavnom operativcu Siniši Koščinu. Znači, vi nemate trag u javnoj nabavi nigdje, to možete sami provjeriti, nigdje ne postoji trag u javnoj nabavi kako je nabavljen sustav za liste čekanja. Nabavljen je prijateljskim vezama Siniše Koščine iz IN2 i Siniše Varge. Nabavljen je za mali iznos od 70.000 kuna putem narudžbenice, i to 2. Oni su za 2 narudžbenice 70.000 kuna sklepali softver koji dan danas ne funkcionira. I taj sklepani softver je razlog za ove liste čekanja. On ne radi. Druga stvar, oni su u sukobu interesa. Znači, vi imate tvrtku koja radi softver za bolnice i radi softver za HZZO, odnosno za Ministarstvo zdravstva. Naravno da to ne može funkcionirati. Međutim, gdje je kvaka? Vi napravite 2 narudžbenice, 70 plus 70, 140.000 kuna u 2012. Vi ste direktor HZZO-a Siniša Varga. I šta se desi sljedeće godine kad je sustav zaživio? Raspisujete, i to je prvi trak koji možete naći, raspisujete javni natječaj, pogodite za koji iznos? Za 6 milijuna kuna. Znači, kupite softver za 140.000 kuna po 2 narudžbenice, što niste smjeli napraviti jer ste već počeli cijepati javnu nabavu u 12. U 13. raspišete održavanje za 6 milijuna kuna i naravno javlja se IN2 za 5,3 milijuna kuna. Znači, to ne postoji u nijednoj informatičkoj struci. Znači, mi pričamo na brzaka sklepanom softveru koji ne funkcionira i pričamo da nešto smo kupili za 140.000 kuna, što je hrvatski građanin platio, sljedeće godine to isto plaća 6 milijuna kuna. Ali to nije kraj. Siniša Varga postaje ministar, to svi znate. On postaje ministar i gle čuda, više HZZO ne raspisuje natječaj za liste čekanja. Nekim čudom sljedeće godine za natječaj za liste čekanja raspisuje Ministarstvo zdravstva. Zašto? Zato jer je Siniša Varga prešao iz HZZO-a u Ministarstvo zdravstva. Koja je to logika? Nema je. Jedina logika je, ja sam prešao i ja vučem svoga Sinišu Koščinu iz IN2 sa sobom, moj glavnog operativca u IN2, i raspisujem novi natječaj. Znači, ja krajem 15. kad ističe taj ugovor koji sam imao u HZZO, ja, ministar Siniša Koščina, krajem 2015. raspisujem novi natječaj. Izbori su, pričamo o 2015. Ne znam da li ću biti ministar, ne znam šta će se desiti. Ja u 12. mjesecu raspisujem natječaj. Imam dovoljno vremena dok dođe primopredaja vlasti da lijepo to sklopim s IN2. Međutim, desilo se nešto što ministar tadašnji Siniša Varga nije očekivao. Javila se još jedna ponuda. Znači, IN2 je ponudio za 4,9 milijuna kuna u 12. mjesecu 2015. Tvrtka druga, neću sad imenovati da ih ne uvlačim u ovu priču, daje 1 milijun kuna manje ponudu. Šta mislite šta je Siniša Varga napravio? Je li je izabrao manju ponudu? Ne. Nije izabrao i pobrinuo se da njegov nasljednik ne može izabrati jeftiniju ponudu. Zašto? Zato jer kad je radio proračun za 2016. maknuo je sredstva, i to nakon predaje ponuda, maknuo je sredstva za održavanje. Znači, vi imate ministra koji raspiše natječaj i osigura sredstva. Vi ne možete raspisati natječaj za održavanje ako niste osigurali sredstva. Preda se ponuda, nakon toga mičete sredstva u planu za sljedeću godinu
i stavljate kukavičje jaje onom ko dolazi, on u proračunu nema ta sredstva. I taj natječaj se poništava. IN2 čeka svoju priliku, ugovara daljnje održavanje, ali ovi potezi od Siniše Varge i ja pripremamo sa svojim timom detaljnu kaznenu prijavu sa svjedocima i materijalima, jer ja sam svjedok tog vremena, su oštetili državni proračun tada za milijone kuna, a kad se zbroji sve do danas, jer ljudi koji su došli su nastavljali ono što je on započeo, nisu mogli ugasiti sustav preko noći, znači nisu oni tu krivi, pričamo o šteti za državni proračun u milionima eura. Danas bilo je otvaranje održavanja za liste čekanja. Mi smo se odlučili javiti i pokazati da taj sustav ne funkcionira i da može bolje. Znate što se desilo? Dali smo jeftiniju ponudu i krenulo se opet prijetnje. Vinko, pazi se, oni su jaki, bježi iz Hrvatske, nemoj držati tu ponudu, povuci je. Znači kreće prijetnje onog istog miljea. Sjetite se, prošli su ministri, ali taj isti milije je ostao i ja ću ponovo ponoviti, ja ću do kraja ove godine razotkriti tko je spletkavi muco. Siniša Varga nije spletkavi muco, on je bio njegov partner ili pijun. Siniša Košina iz IN2 nije spletkavi muco, on je isto bio partner, odnosno pijun koji su dijelili novce. Ali na kraju priče cijela ta organizacija podzemna koja traje desetljećima u zdravstvu se vodi od strane spletkavog muca. Znači mi pričamo, ponovit ću još jednom, o softveru koji je kupljen za 70 plus 70 tisuća kuna i sljedeće godine, 2013. je plaćen 6 milijuna kuna samo u jednoj godini. I tako dalje. Znači mi pričamo o pljački. Ono što smo mi ponudili sada na predaji ponuda i što smo već dobili prijetnje da ćemo biti razvaljeni u medijima, pa evo nas u medijima, mi smo ponudili da napravimo softver, odnosno da održavamo ovo softver koji ne funkcionira, a da mi u tom ugovoru promijenimo softver i napravimo softver koji će u roku 6 mjeseci srezati liste čekanja u ovoj državi i svatko će se moći naručiti sa svog mobitela direktno u bilo koji pregled ili postupak koji želi i sve liste će biti transparentne jer mi nismo u sukobu interesa kao što je to IN2 i nemamo putera da moramo šutiti i raditi svoje kriminalne aktivnosti i da nas je briga kao što je to briga IN2 u ovom trenutku, da nas je briga za narod i šta se dešava. Evo, ovo je bilo kratko, bit će sljedećih tema sa činjenicama, mi ćemo ove činjenice i još neke činjenice vezane uz liste čekanja predati u kaznenoj prijavi i očekujemo da će pravna država sankcionirati Sinišu Vargu i Sinišu Koščina. Ako imate pitanja, ja sam na raspolaganju. Kako je prošla revizija za 2011. i 2012. Nitko nije vidio ništa sumnjivo. Znači, revizija, ne znam, ja nisam vidio da je neko vidio nešto sumnjivo, čitao sam svojedobno, nisam sad ponovo čitao, ali ništa nisu vidjeli i to je uredno prolazilo i imate u javnoj nabavi, možete danas otići na oglasnik javne nabave, pogledajte u 13. koliko je HZZO raspisao i koliko su platili IN2. 6 milijuna kuna je bila procijenjena, oni su ponudili 5 i nešto. Tako je to. Ali ono što je bitno, ne postoji kupovina. Znači, ne možete vi održavati softver koji nije kupljen. Znači, on je kupljen, jedino je mogao biti kupljen tada na narudžbenice. Maksimalni iznos u 2012. za jednu narudžbenicu je 70.000 kuna. Legalno su mogli napraviti samo da su raspisali narudžbenicu na 70.000 kuna i nakon toga su trebali ići na održavanje koje bi bilo 20-30.000 kuna lijevo desno. Tko nam može potvrditi korelaciju između kad je posao preuzeo IN2, tvrtka IN2 od Ericssona i gdje je tu počelo pucati, gdje je softver počeo pucati i gdje su se liste čekanja? Od prvog dana ne radi. Znači od prvog dana vi pogledajte bilo koji povijesni podatak, od prvog dana softver nije funkcionirao. Jer pazite, ne može bilo koji ministar, bilo koji šef bolnice ručno brinuti o listama čekanja. To mora biti automatizirano i transparentno. Liste čekanja su vrlo jednostavna stvar. Znači postavite transparentni sustav, objavite sve termine i dadete ljudima da se naruče. Zašto to nije? Zato jer su oni u sukobu interesa i njima to nije interes. Znači njihov jedini interes je izvlačenje novaca, oni znaju kako su počeli i ne žele tu talasiti. Oni se ne žele nigdje isticati, oni u svojem mraku uzimaju novce i to je to. Hvala. Hvala.